19 je sat, vrijeme za dnevnik Plave televizije. Poštovani gledatelji, dobro večer, ostanite s nama. I dalje katastrofalno stanje. Danas 50 umrlih i 2599 novozaraženih koronavirusom. Ministar Božinović najavio mogućnost pooštravanja epidemioloških mjera. Svi učenici u Virovitičko-podravskoj županiji u ponedjeljak se vraćaju u školske klupe. Hoće li i kada na online nastavu, razgovaramo sa županijskom pročelnicom za obrazovanje Martinom Bunić. Voćari izbrajaju štete u voćnjacima. Mrazi niske temperature naštetili su svim voćarskim kulturama. Na Virovitičkom području oštećeno je oko 20% potencijalnog uroda. Od posljedica zaraze koronavirusom u Hrvatskoj je umrlo 50 osoba, a zaraza je potvrđena kod novih 2599 osoba od ukupno 8994 testiranih. Najmlađa žrtva korone u protekla 24 sata imala je 23 godine i komorbiditete, objavio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Na području Virovitičko-podravske županije u posljednja 24 sata testirano je 47 uzoraka i utvrđeno 8 novih slučajeva zaraze, a jedan je muškarac u dobi od 81 godine preminuo. U Virovitici i Slatini je po troje novo oboljelih, Mikleušu 2, a u Gradini i Lukaču po 1. U općoj bolnici Virovitica na liječenju je 11 oboljelih, od kojih je jedan na respiratoru. Tri osobe s područja Virovitičko-podravske županije na respiratoru su u KBC-u Osijek. Primorsko-goranska županija predložila je lockdown na tjedan dana, zatvaraju kafiće i trgovačke centre, a ministar unutarnjih poslova i načelnik Nacionalnog stožera Davor Božinović rekao je na današnjoj konferenciji za novinare da nije isključeno da se, obzirom na pogoršano stanje, nove mjere donesu i na nacionalnoj razini. Odaziv na cijepljenje i poštivanje mjera odredit će kretanje epidemije, poručuje ministar zdravstva Vili Beroš. A zbog pogoršanja epidemiološkog stanja u polovini županija učenici se u ponedjeljak neće vratiti u školske klupe, nego će nastavu ponovno pratiti online. U Virovitičko-podravskoj županiji nastava se ipak nastavlja po modelu A, odnosno svi se učenici nakon uskrsnih praznika vraćaju u škole. O toj temi kolegica Petra Teskera razgovarala s pročelnicom Upravnog odjela za obrazovanje i demografiju Martinom Bunić. Evo, pročelnice, neke škole od ponedjeljka ponovno kreću sa online nastavom. Kako je stanje na području Virovitičko-podravske županije? Na području Virovitičko-podravske županije za sad je dosta povoljna situacija, unatoč tome što imamo povećanje broja zaraženih, još uvijek se držimo toga da nam učenici mogu ići na nastavu licem u lice, jer smatramo da je to sada najbolja opcija u trenutku kada se bliži završetak nastavne godine i za učenike nižih razreda i za učenike viših razreda, ali i za učenike srednje škole, posebno maturante koji se pripremaju za državnu maturu i za upis na fakultete. Mi smo svakodnevno u kontaktu sa županijskim stožerom, pratimo znači bazu podataka u školama. Sada smo ovaj tjedan napravili pauzu jer su nam učenici na proljetnim praznicima i nismo radili bazu podataka, ali Ministarstvo znanosti i obrazovanja svakodnevno prati koliki je broj zaraženih i među učenicima i smatramo da je u Virovitičko-podravskoj županiji i dalje povoljna situacija da naši učenici od ponedjeljka mogu krenuti na nastavu po modelu A, znači licem u lice. Ima li trenutno zaraženih učenika u školama, ali i djelatnika? Do trenutka, znači do završetka prije proljetnih praznika, imali smo jednog zaraženog učenika u svim osnovnim školama na području Virovitičko-podravske županije i jednog zaraženog u srednjim školama na području Virovitičko-podravske županije. Dakle, smatramo da je to jako mali broj. Držimo se svih epidemioloških mjera, očito se drže i svi stanovnici Virovitičko-podravske županije, jer vidimo da broj zaraženih i dalje nije visok i velik i smatramo da učenici mogu ići na nastavu u školu. A koliko bi trebalo zaraženih biti da djeca ponovno idu na online nastavu?
O tome će odlučivati struka, naš epidemiolog i županijski stožer i znači svakodnevna komunikacija i suradnja s Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Ako se potakne priča da cijela Republika Hrvatska, sve županije, da je povoljnije da učenici idu na nastavu na daljinu i mi ćemo na taj način organizirati nastavu, ali i dalje se držimo toga da imamo mali broj zaraženih. Djeca na području cijele Hrvatske izgubila su dosta toga, neko vrijeme se nije išlo na nastavu. Kakvi su izgledi, hoće li se možda nastava produljiti ili će trajati redovno kako ide školska godina? Za sad nastava traje do 18. lipnja kako je i planirano prema odluci o početku i završetku nastavne godine i proljetni praznici su određeni kako je i planirano, tako da smatramo da će tako i ostati. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Gotovo cijeli tjedan voćari se bore s lošim vremenskim prilikama i pokušavaju sačuvati urod u svojim voćnjacima. Različitim tehnikama protiv temperature ispod ništice i mraza neki su donekle spasili jabuke, breskve, marelice, trešnje i ostale voćke koje su ovih dana u punom cvatu, no neki unatoč svim pokušajima zbrajaju štete. Kakvo je stanje u voćnjacima doznali smo od predsjednika Udruge voćara Virovitičko-podravske županije Davora Krznarića. Već nekoliko noći voćari su u svojim voćnjacima u borbi s niskim temperaturama i mrazom. Davor Krznarić pokušavao je spasiti 15 hektara jabuka. Imamo lovac mraza ili frostbuster gdje plinom ovo grijemo, jel, koliko možemo. I išli smo tretiranjem ovih algi Sjevernog mora koje preživljavaju na minus 50. One se spoje sa stanicama jabuke tako da njoj daju jedan otpornost. Mislim, sve prirodni elementi koje koristimo. Tri puta smo išli, sad i sinoć smo išli s tom zaštitom. Ipak voćnjake nisu uspjeli u potpunosti spasiti. Ovaj voćnjak je u full kondikciji i jednom vrhunskom tretmanu. Odoljevali smo do ovih dana, sve je bilo okej, evo noćas, gdje vremenske prognoze su nagovještavale oko nule, međutim mi smo imali niže temperature, tako da ovdje ima štete, ovisno o sorti. Po našoj procjeni, 20-30%. Međutim, kažem, kondicija još dosta dobra, cvijeta ima, do kraja još ne znam šta će biti. Nadamo se da će nešto ostati roda. Temperature ispod ništice i mraz najviše su štete napravili na zagrebačkom području, u Međimurju i Dalmaciji, gdje je potencijalni urod potpuno uništen. Ovdje, na virovitičkom području, još postoji šansa da se prihranom voćki stanje donekle ublaži. Prihrana antistresnim sredstvima, da jabuka je živo biće, ona je sad u šoku stresa, tako da treba je potaći sa tim antistresnim hranjivima i giberlinima koji potiču njenu bolju kondiciju i rast. Ali ta prihrana znači i dodatna ulaganja, nažalost bez sigurnih rezultata. Mi smo do sad uložili ovu godinu u odbranu mraza ovo našeg 300.000 kuna u pogledu mehanizacije, zaštite dodatne na 15 hektara, znači da bi to sve priredili, opet imamo problem. Ono što nama osigurava do minus 8, do minus 10, to je antifrost sustav, međutim to je posebna tematika. Gdje jednostavno ministarstvo očekivali smo da će brže raspisati natječaj ruralnog razvoja gdje bi mi ušli u te investicije, a to se još nije dogodilo danas. Da već sutra raspišu natječaj, teško da bi tvrdi ovaj voćar, sustavi zaštite u voćnjacima mogli biti do sljedećeg proljeća i nove voćarske sezone. Uz to ukazuje i na problem koji drugu godinu zaredom imaju s osiguranjem voćnjaka. Postoji 17.1 mjera gdje se subvencionira 70% police osiguranja, to je iz Fonda Europske unije i proračun RH. Međutim, mi smo ove godine osiguranja su kroz fenofazu i kroz vremensko razdoblje, recimo od 10.4. od sutra kreće polica i tako dalje. Voćari su u principu platili u većini slučajeva i Ministarstvo poljoprivrede sufinancira neupotrebljive police. Dakle, ovi mrazovi niske temperature prije 10.4. ne vrijede u polici? Kod jednog osiguranja da, kod drugog od fenofaze 6.9, to je otpadanje latica,
To nije ta faza, to je kod neke sorte čak od 1. svibnja počinje. Tako da mi nismo pokriveni, znači mi nismo pokriću i nama te police su bezvrijedne. Hoće li takva biti i ovogodišnja voćarska proizvodnja, ostaje za vidjeti. Sve nade voćari sad polažu u poboljšanje vremenskih uvjeta. Građevinska dozvola je spremna, nedostaje još samo odobrenje Europske komisije i grad Virovitica, poručuje gradonačelnik Ivica Kirin, imat će svoj bazen. Projekt vrijedan 35 milijuna kuna prijavljen je putem Ministarstva turizma za nacionalni program oporavka koji donosi Vlada Republike Hrvatske. Sportsko-turistički kompleks sastojat će se od plivačkog, bazena za kupanje i dječjeg bazena. Za sve njih voda će se crpiti iz geotermalne bušotine vrijedne 16 milijuna kuna koja bi osim bazena trebala grijati i postojeću vojarnu, gradske škole, poljoprivredne plastenike i staklenike. Ukoliko do jeseni Europska komisija ne odobri sredstva za taj projekt kojeg građani Virovitice s nestrpljenjem iščekuju, gradonačelnik Kirin obećaje grad će sam krenuti u izgradnju plivačkog bazena kakav je u bližoj prošlosti građanima donosio osvježenje tijekom vrućih ljetnih dana. Ako prođe sve, ako Europska komisija odobri onim segmentima kako su ministarstva prijavljivala, gdje smo prijavili još neke objekte, ali bazen nam je bio jedan od prioriteta, imamo šanse da možda da se izgradi bazen i na taj način evo Virovitica dobije svoj bazen, da ne moramo dodatno trošiti kreditna sredstva, da se ne moramo zaduživati, jer nije samo problem izgraditi bazen, problem je poslije i održavanje i sve ostalo. Tako da evo građani mogu, znaćemo sve uskoro kroz nekakvih mjesec i po dana, dva, dok dođe odgovor od Europske komisije na program nacionalnog programa oporavka koji je Vlada Republike Hrvatske uputila, pa ćemo vidjeti gdje smo mi s tim bazenom. Ono što moram ovdje reći, ako to ne upali pod navodnicima, nikad ne znate šta će se desiti, onda ćemo se ponovo sjesti novi saziv vijeća i morat će donesti odluku poštovani vijećniče da se barem napravi plivački bazen, da imaju naš plivački klub i da građani imaju gdje plivat. Ako do jeseni ne bude prošlo ovo kroz programe, ne vidimo da to jednostavno ne ide, onda ćemo morati dignuti kredit pa napraviti taj manji bazen koji košta 11 milijuna kuna i barem ćemo imati jedan otvoreni plivački bazen za početak, dok ne vidimo dalje da gdje ćemo moći nominirati. Pogledajmo na kraju još i vremensku prognozu. Sutra će u većini područja biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku te razmjerno vjetrovito. Puhat će umjeren, u gorju te na sjeverozapadu i jak jugozapadni vjetar, a na Jadranu umjereno do jako jugo i južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura bit će uglavnom od 0 do 5, na Jadranu od 5 do 9, a najviša dnevna od 13 do 18 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti uglavnom povoljne. Uz pretežno sunčano, nešto toplije, ali i vjetrovitije vrijeme, mnogi će meteoropati imati poticaj za boravak na otvorenom. Lagane šetnje mogu pridonijeti dobrom raspoloženju i primjerenoj koncentraciji. Na sjevernom Jadranu te u gorskim predjelima uz povremene nestabilnosti i jak južni vjetar moguće su smetnje kod vrlo osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika. Idućih će dana, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, biti promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom, češćom na sjevernom Jadranu i u gorju. Biće razmjerno vjetrovito uz umjeren, mjestimice jak jugozapadni vjetar, na Jadranu jugo. U utorak je izgledno jačeno oblačenje s kišom u većini područja. Jugozapadnjak će okrenuti na sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a jugo na sjevernom Jadranu na jaku buru. U unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu očekuje se postupno zahladnjenje. Gotov je dnevnik, hvala vam na pozornosti i do ponedjeljka. Lijep pozdrav!